svađam. Evo radiš veliku grešku. Znaš što s kim si ti? Vraćam se odmah. Što s kim? Ne mogu ti reći, to je povjerljiva informacija, to je za tvoju sigurnost. Ako cijeniš svoj život, dečko... Ispričavam se zbog vašeg sakoa. Sada izgleda bolje. Ko ste vi? Recimo samo, netko vrlo To je važan. šala. Tebi je možda smiješno, ali vjeruj meni nije. Dobro, naći ću još vode. Za svoju državu. Bićeš heroj. Da, gospodine, ha? Riješeno je. Ej, Bog, Bog, mene tražiš? ako si ti voda, onda da. Ne, ime mi je Vlatko Vodanov. Voda... Ozbiljno? Evo me. Da. Ti živiš u Buenos Airesu? Zapravo čeka zovem me se moja Luis. djevojka, moram ići. Koja Ti djevojka? si putnica ili Djevojka. sam mađe koji leti? A kako se ti zoveš? Violeta. I kuda ideš? Ne tako daleko, s obzirom da smo trenutno u avionu. Brzo se vraćam. U redu. Dobro. Što nije u redu? Ne. Slušaj, draga, Jade je već isplanirala tvoju zabavu. Što je to? Nije ništa, samo malo Da, ali se turbulencije. bojim. Znaš što, najbolje je misliti na lijepe stvari, evo, na tvoju zabavu, jel? Moj je rođendan, jel tako? Onda bi ja trebala biti ta koja odlučuje što ću raditi na svoj rođendan. A da odemo, na primjer, na predstavu. Ne, oni su pripremili zabavu i povodom našeg dolaska, ne samo zbog tvog rođendana. Jade je sve organizirala. Što je to? Samo mirno. Male turbulencije, to je sve. Ništa strašno, zbilja. To može biti samo višak zraka ili možda jači vjetar. U najgorem slučaju to je grmljavina. Ali to nije ništa, jer su ovi avioni dizajnirani tako da odbiju elektricitet grmljavine. Čak i da jedan od motora prestane raditi, sve skupa ih je 4. Čak i da 2 otkažu. Sletjeli bismo. Iako da izgubimo 3 motora, tad bi se avion srušio i sve bi nas razbacalo po zraku. Ne želim umriti. Nikad nisam imala dečka, Violeta, čak ni smiri psa. se, sjedni na mjesto. Premlada sam. U redu je. Malo se prepala, to je to, ona ne želi da se avion sruši. A nije da će se srušiti, u redu je. Daj, smiri se, molim te. Pardon, ispričavam se.